Šanu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i salam na sve Božije poslanike, posebno među njima na Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i one koji su ih slijedili. Spas, selam i mir Božije neka je na sve naše šehide bosanske. Draga i poštovana braćo, danas je 4. Šaban. Još 25 dana je ostalo do mjeseca Ramazana, do mjeseca Allahove neizmjerne milosti i ljubavi prema čovjeku. Do mjeseca u kojem je Allah Dželešanu obradovao ljudski rod Kur'anu časnim, jer je objava Kur'ana časno počela u tom mjesecu. To je mjesec ljubavi, dobrote i plemenitosti. Muhammed Aleyhisselam, često to spominjemo, na ovim hutbama je učio dobu. Allahumma barik lana fi rizqika wa sha'bana wa balighna Ramadan. Bože, blagoslovi nas u Ređepu i Šabanu i daj nam da dočekamo Ramazan. Draga braćo, Allah Dželešanu stalno nam daje priliku da mu se vratimo, da mu se približimo. Namaz do namaza bliže grijeh, džuma do džume bliže grijeh, Ramazan do Ramazana bliže grijeh. Zato, braćo, nastojmo da ovih 25 dana, koliko je ostalo do Ramazana, da se duhovno pripremimo za ovaj mubarek mjesec. Da se postom pripremimo za ovaj mubarek mjesec. Da se dobrotom i dobrim djelima pripremimo za njegov dolazak. Allah Dželešanu kaže: Kul ja ibadi jelladine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafur rahim. Reci: o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, on doista mnogo oprašta i milostiv je. Dakle, je musliman nema pravo da gubi nadu Allahu milost. Nema pravo da razmišlja na takav način. Musliman je u obavezi da se nada Allahovoj milosti, da čvrsto u Allahovu milost vjeruje. I on će, ako možda, i osjetiti i ovoga i onoga svijeta. Jer musliman pravi, živi između nade i straha. Stalno se nada Allahovoj milosti, a strah mi je da ne učini grijeh koji će ga Allaha Dželešanu udaljiti. Zato, braćo moje, zato se u Kur'anu kaže: Udhulu fi silmi kafir. Uđite u islam potpuno. Ne može se malo vjerujući, malo biti vjernik, a malo biti nevjernik. Ta kombinacija ne postoji. Zato se Allahu Dželešanu čovjek treba potpuno predati i u vjeri potpuno živjeti. Čuvajte se grijeha. Slušali smo mi hudbe o velikim i malim grijesima i znamo ih nabrojati. Ali je manje važno da li ih znamo nabrojati, mnogo je važnije da li ćemo se od njih sačuvati. Braćo moje, čovjek kad čini zinalog, u tom momentu prestaje biti vjernik. Čovjek kada krade, u tom momentu prestaje biti vjernik. Kada pije alkohol, u tom momentu prestaje biti vjernik.
ako ga smrt zadesi u tom trenutku, ide bez vjere. Halektu kelil ibade, tela tela, kaže se u hadisi kuciju. Čovječe, stvorio sam te radi ibadeta, zato se ne igraj. S vjerom se ne može igrati. S vjerom se ne smije igrati. Efe tuk min une bi bad il kitabi, o teko une bi bad. Zar ćete jedan dio knjige vjerovati, a drugi dio knjige negirati? Zar ćete kazati, dobro je da ja samo petko vidim, a ostalo, šta stignem? Zar ćemo kazati, a mi Bošnjaci to znamo često naglašavati u ulemi, kada na moguću uđu naši imami čestiti kako je babo bio dobar musliman. Vidiš, Efendija, ja imam Kur'an iz kojeg je moja nana učena. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, što ti je babo bio musliman i što ti je nana iz Kur'ana učila. Ali šta je s tobom? U nekim našim kućama, braćo, Kur'an se uči samo kako umre. Lijundi na men kane hajjan, u ehikal kavu alel kafirin. Kur'an nije poslan mrtvacima, braćo. Kur'an čas nije poslan živim ljudima. Zato, braćo moje, Kur'an je tu da se uči. Doslovno značenje riječi Kur'an jeste knjiga koja se čita. I zaista je tako. Kur'an je knjiga koja se najviše na svijetu čita. Kur'an je knjiga koju najviše ljudi na svijetu zna napad. Ne može se, kako smo kazali, jedan dio knjige prihvatiti, a jedan ne prihvatiti. Ovo je prava prilika, braćo, da se pokaje. Jer kako smo kazali, vjernik živi između nade i straha. Nada se u Allahu milost, a strah je od grijeha. Jedne prilike poslanik alejhiselam je ušao kod jednog mladića koji je bio na samrti. Pita ga Boži poslanik alejhiselam, kako se osjećaš u duši? Boži poslanik, živi između nade i straha. Evo, to su moji osjećaji. Mohamed alejhiselam kasnije kaže ashabi, koji čovjek na samrti bude se osjećao ovako kao ovaj mladić, između nade i straha, Allah dželešanuhu će mu dati ono čemu se nada, a sačuvat će ga od onoga od čega strahuje. E te korune na sebi bilri, wa tan se u nafuse, wa antum te korunem kitaga efela tašu. Zar će te ljudima naređivati da čine dobro, a sebe zaboraviti? A vi ko nam tumačite? Zašto ne razmislite? Ne možemo drugom čovjeku kazati nešto što mi ne radimo. Braćo moje, spominjali smo više puta sa ovog časnog mjesta. Nikada se više u povijesti ljudskog roda nije bacio. Gdje god okreneš koju stanicu, neko vazi. Gdje god na internet uđeš, neko predavanje. Kakav je rezultat? Mi smo, hvala Bogu, u džami, ali na hiljade Bošnjaka sada šeta gradom i prkosi Bogu. I prkosi Bogu, a Bogu se naučiti ne može, braći. Svaki posao u ovom trenutku u vrijeme čudenja, naravno, spominjam se. Osim čudenja. Ne možeš ništa drugo kazati, e sad ja ću nešto drugo raditi. Ne može se u ovim trenucima ništa drugo raditi. Zato je važno, braćo,
da vjeru živimo, da manje govorimo, a da više radimo. Nema vjere bez dobrih djela. Svi smo svjesni da nam nešto ne valja. Svi smo svjesni da nešto ne funkcionira. U čemu je problem? Svako od nas ima neki svoj vlastiti odgovor. A odgovor je, braću, nisu nam djela usklađena sa riječima. Mi lijepo govorimo. Svaki čovjek zna ponešto lijepo kazati. Ali je važno da to što govori, da to u životu primjenjuje. Rezultat našeg života su naša djeca. Ako su nam dobra djeca, čini mi se da i mi nešto da vrijedi. Ako su nam djeca zamutala, jesmo li negdje pogriješili u njihovom odgoju? Jesmo li šta pogrešno učinili? Ko će tebe u safu naslijediti ako neće tvoj sin? Naravno, ima i trenutaka kada čovjek ne može ništa uraditi kao što ni Nuh alejhiselam nije mogao za svoga sina ništa uraditi. Kada ga poziva u lađu i kaže, sine, hajde uđi u lađu, a lađa je spas i fizički i duhovno. On kaže, neću. A gdje ćeš se skloniti, sine? Sklonit ću se na ono najviše brdo. Tu ću se ja skloniti. Naiđe val vode i potopi njegovog sina. Nuh alejhiselam kaže, Rabbih uvek Allahu moj, on je moja krv, moje dijete, moja porodica. Lej se u mene. Inne u amelu kaju sad. Nije on tvoja krv, nije on tvoje dijete, jer on radi ono što ne valja. Onaj koji ko radi ono što ne valja, ne pripada nam. Jasna je podjela na dobro i zlo. Niko se na sudnjem danu neće moći pravdati da nije znao. Niko se na sudnjem danu neće moći pravdati da nije čuo. Svi mi znamo šta je vjera. Svi mi znamo šta je dobro djelo. Velikulli ummetin rasul. Svaki narod ima poslanika. Velikulli kaumin hada. Svaki narod je imao nekoga ko će ga opomenuti. Šta valja, šta ne valja. Poslanici su svoju misiju završili. Pečat među njima Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, je posljednji. Mi vam evo 1400 godina sa ovog mjesta prenosimo njegove poruke i poruke gospodara nebesa i zemlje. Naše je samo da ih slijedimo. Molim Allaha dželešanu da nam se smiluje, da nam grijehe oprosti. Molim Allaha dželešanu da ono što govorimo u životu primjeni. Nemojte zaboraviti, a spominjali smo to. Hazreti Omer je 3 godine učio suru Bekar. Spominjali smo. Pitaju ga česti halifu, a što učiš suru Bekare 3 godine? Neki će čak kažu 7 godina. A može se naučiti za mjesec dana, za 2 mjeseca. Neću da naučim ni jedan ajet sljedeći dok ovaj prethodni ne primijeni. Takve su bile halifu. Da primijeni ono što uči. Dajte da i mi primjerimo to što čujete. I onda ne treba strahovati. Onda je nada potpuno na mjestu. Onda se ne boji ni ovoga ni onoga svijeta.
Allah će se smilovati i ovoga i onoga svijeta. Molim Allaha Dželešanuhu da nam se smiluje. Da nam podari dobro i ovoga i onoga svijeta. Da nam pomogne da djeci na hajr put izvede. Molim Allaha Dželešanuhu da nam oprosti grijehe i da nas uputi pravi. Ela ina sena kelamu, Allah ne zanam kelamu, Allah ina